Primorsko-goranski laburisti poručili su danas da su spremni politički trgovati za dobrobit stanovnika županije, ali ne i za vlastite fotelje. Potvrdili su da im je župan Komadina nudio postizbornu suradnju, ali su je odbili jer jedino kao oporba mogu glasovati samo za ono što je dobro za građane. Osvrnuli smo se na komentar župana Komadine da je prilikom obrazlaganja ko zapravo sjedi u nadzornom vijeću, u upravnom vijeću, u nadzornim odborima, da su to isključivo oni ljudi koji su s njim zapravo sklopili nekakav brak, koji čine većinu u županijskoj skupštini, da za ostale mjesta nema. Isto tako je naveo da je Hrvatskim laburistima nakon izbora nudio nekakvu suradnju i mi tu potvrđujemo da zaista ponudio nam je suradnju. Bili smo na jednom razgovoru, istina je sve što župan kaže, međutim postavljanje ljudi na takve pozicije za njega nije nekako stranačko uhljebljivanje, za njega je to preuzimanje odgovornosti. Ja sam na aktualnom satu postavila jedno pitanje vezano uz rad Upravnog vijeća Doma zdravlja Primorsko-goranske županije i upozorila na kršenje Zakona o radu, statuta i drugih akata Doma zdravlja Primorsko-goranske županije od strane ravnatelja Borisa Ritoše i predsjednica Upravnog vijeća je rekla da se radi o sitnim prekršajima. Župan Komadina je rekao ko radi taj griješi i da ravnatelj nije pogriješio onoliko, baš toliko da ga se mora smijeniti. Međutim, nalazi inspektorata rada u jednom slučaju kažu da se radi o u najtežem prekršaju poslodavca. Znači, najteži prekršaj poslodavca je od strane župana i predsjednice okarakteriziran kao sitna proceduralna greška. I sad mi pitamo o kakvoj se zapravo tu odgovornosti radi. Da li se tu zaista radi o nekakvom preuzimanju odgovornosti tih upravnih vijeća, nadzornih odbora ili se tu radi isključivo o nekakvom uhljebljivanju. Ja bih rekla da se ipak radi o ovome drugome. Nekoliko riječi o nedavnom rebalansu županijskog proračuna. Bilo je dosta stvari s kojim nismo bili zadovoljni, preko pola milijuna kuna je utrošeno na nekakve naknade, nagrade, reprezentacije i tako dalje, što nikako u ovoj situaciji kada imamo 20-ak tisuća nezaposlenih naših sugrađana u Primorsko-goranskoj županiji i beskućnika i ljudi na rubu egzistencije. Takve stvari u ovom trenutku ne možemo prihvatiti, međutim isto tako postojale su neke dobre stvari koje smo podržali, primjerice asistenti u nastavi za djecu s poteškoćama, to je jedan projekt koji smo mi zagovarali od početka i drago nam je da se izrealizirao, da je županija stvarno odradila vrhunski posao po tom pitanju i jednostavno zbog toga smo morali biti suzdržani, znači nismo mogli biti niti za, niti protiv. Isto tako pojavila se nekakva medijska nagađanja automatski ako su laburisti bili sada suzdržani da će u proračunu za 2015. godinu biti za, međutim mi imamo tu po tom pitanju jasan stav. Mi ćemo najprije vidjeti kakav je zapravo proračun, nadam se da ćemo ga dobiti 15. studenog u zakonskom roku, da ćemo imati dovoljno vremena do sjednice proučiti ga, napraviti nekakve amandmane i dati svoje prijedloge i ukoliko ti prijedlozi budu prihvaćeni na dobrobit građana Primorsko-goranske županije, mi takav proračun onda možemo podržati, ali tu se znači neće raditi da trgujemo za naše fotelje ili nešto slično. Znači isključivo ako bude razvojan, ako bude usmjeren ka otvaranju novih radnih mjesta, ako bude vodio računa o našim najosjetljivijim građanima, mi smo spremni podržati taj proračun. Na tu temu još nekoliko podataka kako bi slika bila još jasnija u javnosti. Pa ja bih se osvrnuo na govor župana Komadine na županijskoj skupštini vezano za podjelu nekakvih mjesta u upravnim vijećima. Da, istina su nam ponudili to, ali mi nismo bili spremni poduzeti takvu odgovornost da bi mogli biti samo onda fikusi, kao što se sad dešava recimo u njihovoj koaliciji, gdje ti nemaš na kraju mogućnost neke svog rada, gdje moraš isključivo odgovara znači ono što je se dogovorio u koaliciji i s obzirom na to mi nismo mogli prihvatiti njegove ponude. Ovako smo ostali svoji, imamo čistog obraza, nudimo svoje programe, nudimo svoj rad i na taj način ne može niko prigovoriti. I samo nam je to bilo u našem cilju. Znači nisu nam bili interesi nikakve naše uhljebljenja u nekakve stolice, bilo nadzornih odbora, bilo upravnih vijeća, bilo nam je isključivo cilj da mi odradimo pošteno bez obzira na koga i na šta u županijskoj skupštini. Na konferenciji za novinare laburisti nisu protumačili razloge zašto je Hrvoje Maračić napustio stranku te odlučio zadržati županijski vijećnički mandat.
Gospodin Maračić nas je 3.11. obavijestio da više nije član Hrvatskih laburista, to je na njegov zahtjev, onda automatski više nije niti član kluba članova Županijske skupštine. Vezano uz njegov mandat, obavijestio nas je da će mandat zadržati, kome će ga odnijeti, hoće li ostati nezavisan, dakle sva ta pitanja morat ćete proslijediti njemu s obzirom da informacija o tome nemamo, a njegov izlazak zaista mislim da nema potrebe komentirati jer dakle, ili se njegova politika promijenila, dakle, laboristi su uvijek isti, laboristi svoj smjer promijenili nisu, dakle, ili gospodin Maračić shvatio da laboristi nisu za njega, ili je nešto drugo u pitanju, međutim, zaista mislim da nije u redu komentirati odluke druge osobe, pogotovo ako osoba nije prisutna.